Dobar dan svima, zahvaljujem predsjedavajući. Evo prvo bih se možda osvrnula na ovu prethodnu raspravu. Ja namjerno nisam htjela koristiti institut povrede Poslovnika i tu se slažem sa predsjedavajućim. Stvarno mislim da nije primjereno da na svaku kritiku se reagira povredama Poslovnika i na taj način kršimo sam Poslovnik koji smo sami donijeli. Inače, uvijek nastojim u Saboru gradirati pitanja i odgovore i svoju reakciju na razne rasprave, zato što mislim da u krajnjoj liniji svi moramo biti konstruktivni. Međutim, kad kažem gradirati, mislim u smislu da kritika je jača kada je zapravo neaktivnost i upravljanje lošije i zapravo ako imamo situaciju da jedna pruga nije obnovljena 8 godina, 38 km pruge, onda naravno da na to možete očekivati poprilično jaku kritiku oporbe. Ta kritika mora biti, a odgovor na to ne bi trebao biti uvrijeđenost, nego to kako će se riješiti jedan problem lošeg upravljanja i kako će se ta situacija dovršiti. Slažem se i s time da zapravo mi danas razgovaramo o direktivi koja daje značajna prava putnicima, međutim ta prava se ne mogu ostvariti s obzirom na trenutnu situaciju upravljanja kakvu imamo u HŽ-u, s obzirom na stanje naših pruga, zapuštenost infrastrukture i ostalo. I zato je jako bitno razgovarati i o kontekstu upravljanja HŽ-om s kakvim smo danas suočeni. I zato bih ja današnji govor započela jednom crticom koju mi je prepričala jedna od putnica i koju opisuje to žalosno stanje koje imamo danas u Hrvatskim željeznicama i probleme da putnici zapravo ne mogu onda ni ostvariti ta svoja prava koja imamo u samoj direktivi. Dakle, radnja priča je smještena u Dugo Selo i to je priča jedne putnice koja svakodnevno čeka vlak na željezničkom kolodvoru u Dugom Selu na putu za posao u Zagreb. Znamo da je kolodvor Dugo Selo svečano otvoren 1870. godine kao dio paneuropskog koridora, a danas 2024. je u gorem stanju nego ikad. Naime, 2016. godine, točnije 27.5.2016. godine, tako barem piše na tabli građevinskih radova, krenula je obnova zgrade željezničkog kolodvora, a trebala je završiti 27.2.2020. godine. Tako barem piše na tabli. Međutim, evo nas ipak 8 godina kasnije, 3.10.2024. godine, ta ista zgrada još uvijek nije obnovljena. I tako dok je zgrada željezničke stanice godinama zatvorena i dok polako propada, imamo situaciju da svaki dan na stotine putnika stoji ispod dvije male nadstrešnice i čekaju vlakove koji u principu i u pravilu uvijek kasne. Zaposlenice HŽ-a godinama sjede u metalnoj kutiji, nekad i po velikoj žegi, nekad i po zimi, izdaju karte putnicima, rade svoj posao, često trpe nervozu putnika jer vlakovi kasne, one nisu za to krive. Često trpe nervozu zbog ogromnih redova za karte jer naime radi samo jedna blagajna. I to sve u gradu koji ima zapravo 20.000 ljudi koji svakodnevno migriraju, idu na posao, idu u škole, vraćaju se s posla, vraćaju se iz škole i pritom koriste željeznice. Dakle, ovaj problem da se nešto radi, odnosno ne radi 8 godina, uzrokuje poprilične probleme u svakodnevnom životu tih ljudi. Isto tako, učenici Dugog Sela koji su prije 4 godine krenuli u srednju školu u Zagreb, nikad do sad nisu ušli u čekaonicu da bi se sklonili od zime ili od kiše, zato jer te čekaonice jednostavno nema. E sad, pitanje za milijun eura, ne dolara, je možda zašto nema te čekaonice i zašto treba 8 godina da se obnovi jedna zgrada. I tu dolazimo do drugog vezanog problema. Naime, razlog zašto je nova zgrada već oronila i još uvijek nije puštena u rad je taj da je vezana upravo uz obnovu pruge o kojoj sam govorila, a to je pruga Dugo Selo-Križevci. I to sam već rekla, projekt koji je zapravo napravljen 2009. godine, gradnja je započela 2016. godine, traje 8 godina i još uvijek nije gotova. I to se sve preljeva u svakodnevne probleme ljudi koji svaki dan migriraju i odlaze na posao i vraćaju se s posla.
Međutim, nažalost, ni toj tu priči nije kraj. Kao što sam rekla, ono što smo čuli u javnosti je da će se morati vratiti europska sredstva jer ih Hrvatska nije iskoristila na vrijeme. Državni tajnik je rekao da se ona ipak možda neće morati vratiti, iako su javne informacije te da će Hrvatska morati vratiti oko 40 milijuna eura, pa bih voljela da do kraja ove rasprave imamo jasno pojašnjenje da to nije tako. Međutim, eto, to je bila jedna dosta tužna crtica koja opisuje nekakav svakodnevni život hrvatskih željeznica. Ima takvih priča još, recimo rekonstrukcija pruge Hrvatski Leskovac-Karlovac koja je zapela u realizaciji i koja još uvijek nije dovršena i koja isto tako stvara brojne probleme ljudima. Znači, ta priča hrvatskih željeznica je priča neobnovljenih pruga, to je priča loše infrastrukture, to je priča kašnjenja vlakova, to je priča zastarjelih kolodvora i jednog katastrofalnog upravljanja. I onda na kraju imamo zapravo priču jedne države koja do dan danas nije zapravo osigurala putnicima, svojim građanima adekvatan javni prijevoz. I zašto to kažem? Jer kad razmislite, van gradskih središta imamo s jedne strane vlakove koji kasne, koji ne mogu zapravo imati ulogu javnog prijevoza koji je pouzdan i koristan za putnike. S druge strane imamo zapravo mrežu privatnih koncesionara autobusa, dakle država i to privatizirala, i odnosno dala koncesionarima, a i tu smo čuli u ovoj sabornici puno puta kako imamo probleme i s kašnjenjem i neodržavanjem voznog reda, pa se spominjale zapaljeni autobusi itd. itd. Dakle, meni je nešto što je nevjerojatno da mi zapravo u Hrvatskoj još uvijek nemamo u jednoj zemlji od preko 3,5 milijuna ljudi, da mi nemamo situaciju riješenog javnog prijevoza. Evo, sad će nastaviti kolegica Novak. U ime istog kluba govorit će poštovana zastupnica Dubravka Novak. Izvolite. Hvala vam lijepa. Svakako je dobro da usklađujemo zakonodavstvo Republike Hrvatske sa zakonodavstvom Europske unije. A ovim prijedlogom uređuje područje regulacije tržišta željezničkih usluga i područje zaštite prava putnika u željezničkom prijevozu. Dapače, treba nam i nov prijedlog koji uređuje područje regulacija autobusnih usluga i pokriva područje zaštite prava putnika u autobusnom prijevozu, ali i u svakom drugom. U nekom obliku se i sadašnjom zakonskom regulativom štite prava putnika, ali na terenu, u svakodnevnom životu, do tih se prava teško dolazi, jer kao u svemu, tako i s ovim zakonskim regulativama stvar je provedbe, inspekcije, nadzora, odnosno kontrole, zapravo volje i želje da zaista uredimo odnose i to dosljedno provodimo. Često nije problem zakonska regulativa, već sam odnos prijevoznika prema putnicima, prijenosu informacija i unutarnjoj organizaciji prijevoznika, tko god on bio, željeznički, autobusni, zračni, brodski ili neki drugi. Evo primjera. Noćni vlak za Split, dvije žene putuju iz Vinkovaca za Gračac, prvi put putuju, mrak je, vagon staje daleko od kolodvora na kojem mogu vidjeti u kojem su mjestu, ne poznaju okolinu koja se onako u mraku ne razaznaje, displeja nema, a unatoč mogućnosti da se putem razglasa objavi mjesto dolaska, to se nije učinilo. Vlakovi uglavnom kasne, pa si ne mogu pomoći niti uspoređujući vozni red u kojem se nalazi vrijeme dolaska vlaka u Gračac sa trenutnim vremenom. Usput, razglas je radio, to smo čuli pri ulasku u Split, gdje se jedino oglasio. Rješenje je bio jedan budan mladić koji je primijetio nesigurnost, zabrinutost putnica i našao rješenje na internetu uz pomoć GPS-a. Ukupno trajanje puta do Splita, sat i 11 minuta dulje, tih sat i 11 minuta bili su razlog nestizanja na planirane trajekte za otoke, za nekolicinu putnika, još nekolicina je zakasnila na autobuse za daljnje kopnene destinacije. I sve to nije povremena praksa. To je uobičajena praksa na koju smo se više manje navikli, pa čak je i podrazumijevamo
pa počeli smo čak i ukalkuliravati u naše planiranje puta. Putnici sve više su osviješteni i sve više reagiraju i traže svoja prava, i to s pravom, ali to je još daleko od stvarnog broja oštećenih putnika, a posla za službenike u uredima za pritužbe bilo bi daleko, daleko više, a time i obeštećenja. Dakle, svakako je trebalo bolje zaštititi putnike i time je ovaj prijedlog dobar, ali njime nećemo riješiti ove probleme koje sam navela. Njime rješavamo posljedicu. Problem bismo riješili poboljšanjem loše infrastrukture, to smo već danas čuli, kvalitetnijom komunikacijom prijevoznika s putnicima, a što je moguće već sada i ništa ne košta. Da su ove dvije žene s početka priče imale informaciju gdje se nalaze, a mogli su imati jer za to su postojali tehnički uvjeti, nelagodu, nesigurnost, problem ne bi uopće imale. Osim dakako kašnjenja na koje smo navikli. Kad je riječ o komunikaciji, evo ovo ljetnog primjera iz autobusnog prijevoza. Autobus iz Splita za Zagreb, jutarnji polazak iz Splita kasni 50 minuta, dakle od Makarske do Splita već kasni 50 minuta, rješenje je jednostavno, trebalo je samo uvesti sezonski vozni red da krene autobus 30 minuta prije toga, manje bi se kasnilo. Tijekom puta, ovo je bila brza linija, vozač skreće, ide starom cestom, ne objašnjava zašto. Prije toga tri puta sam morala promijeniti mjesto sjedanja pri ulasku u bus, jer je neko onda od putnika rekao, nakon što sam tri puta se digla i promijenila mjesto, na mojoj karti nije pisalo sjedalo, na nečije druga jest. Vi koji ste kupili online nemate broj, neke sam vani čuli, morate ići gore. Stvar je jednostavna. Konduktor je samo trebao svima nama reći pri ulasku, vi koji nemate broj sjedala, molim vas, sjednite gore. Nema nervoze, nema problema, informacija je tu, sve okej. Okay. Ta isti bus skrenuo je starom cestom, bez da je rekao, ljudi, kod Zadra je gužva, čep, brže ćemo stići starom cestom. Ništa. Ljudi zabrinuti što se događa. Silazimo na Zir, 20 minuta odmora, 20 minuta se pretvara u 30 minuta, 30 u 40. Šofer nam ništa ne kaže, mi pojedinačno razgovaramo, kaže on, bit ćete sretni ako uopće krenemo. 3 sata smo čekali na parkiralištu, nije nitko od nas išao na kavu, na ručak, na ništa, jer šofer nema tu odgovornost da nam kaže, ljudi, odite pa ćemo vas pozvati za sat, a sat i pol sigurno imate vremena. Dok nisu došla dva šofera iz Gračaca i onda A1 iz Zagreba. Dakle, fali nam samo unutarnji ustroj i prijenos odgovornosti da se u takvim situacijama šofer može ohrabriti, reći, ljudi, odite, pozvat ćemo vas, dajemo brojeve mobitela pri kupnji online karata. Sve je rješivo. Dakle, jasno je da se autobusi kvare. Vratimo se na željeznicu. Relacija Varaždin-Zagreb također su kašnjena uobičajena. Na određenoj dionici vlak vozi 30, ja mislim i manje od toga. Ponekad čak stane usred šume, brdo lijevo, brdo desno, šuma, kapelski kresovi. Jasno je da je vjerojatno pruga toliko oštećena da je vrlo, vrlo nesigurna, ja bih rekla i opasna. Usput, nešto bi se trebalo poduzeti s kućicama na stajalištima, bivšim stajalištima, derutne su neke uništene, to je ipak isto tako vlasništvo željeznica i isto su nekretnine. Iako je ovaj prijedlog dobar, ide u dobrom smjeru u smislu zaštite putnika, hitno, ali zaista hitno se treba pobrinuti za infrastrukturno stanje naših željeznica, jer po mnogo čemu putovanje vlakom može biti prihvatljivije, udobnije od ostalih vrsta prijevoza, osobito iz ekološke perspektive, ali treba bolje urediti i unutarnju strukturu, urediti, pa ako je potrebno i izmijeniti protokole koji se odnose na donošenje odluka u situacijama poput ovih koje sam navela. I komunikaciju s putnicima učiniti prihvatljivijom, ja bih rekla normalnijom, rekla bih konstruktivnijom, produktivnijom, logičnijom,
pri čemu bi se izbjegli mnogi problemi, a to bar za sad ništa ne košta. Hvala lijepa.